pričat ću o jednom problemu velikom u Širokom Brijegu, to su prometna rješenja i parkirna mjesta. I smatram da u ovom projektu treba napraviti više parkinga. Je li to cijela Duhanska stanica da bude podzemna garaža? Je li to neki objekti da idu koji mogu podnijeti to na sljedeći kat, a da prizemlja budu garaže i tako dalje? Jer jako puno je ovo staro mjesto, starije i objekti stariji, nemaju ljudi gdje parkirati koji žive u tom prostoru, da oni osiguraju tu mjesta, ali inače da bi mogao promet se regulirati dvostrano kroz Široki Brijeg, jer ovo je stvarno i ružno, i usko, i jadno, potrebno je napraviti parking mjesta. Ovdje, koliko ja vidim da je jako malo parking mjesta, treba predvidjeti maksimalni broj parking mjesta i treba također na Vracama, isto to jer je dole predviđena gradnja, ali da se naprave veliki parkinzi. To bi riješilo jako puno prometa kroz grad i dvostrano i tako dalje. Evo, toliko. Mislim da prostora ovdje ima dovoljno, da svi ovi sadržaji, da svak nađe sebe koliko mu treba od suda, branitelja, škole i tako dalje, da se to može i proširiti i da se taj dio može riješiti dobro, ali parking, ako se tu ne riješi više nego što ste vi predvidjeli sad, to će biti strašan prostor jer u gradu nema parkinga. To vam ja. Trenutno na crtežu izgleda kao da je malo parking mjesta jer je cijeli koncept urbanistički urađen tako da se na nivou partera da prednost pješaku. Međutim, svi su sadržaji dimenzionirani i postoji stručni standard prema kojem se zna koliko koji sadržaj zahtjeva parkirnih mjesta, zna se koliko dvorana po sljedećem mjestu zahtjeva, zna se koliko bruto kvadratnih poslovnih, koliko ugostiteljskih, koliko administrativne funkcije, znači postoji stručni standard gdje smo mi proračunali i zaključili da će sasvim dovoljno parkinga biti jer je predviđena podzemna garaža. Samo da završi rečenicu. U pravu ste vi, kao vi ste definirali bitan problem, ali evo našeg odgovora tako. Znači, u podzemnoj, skupa sa podzemnom garažom je sasvim dovoljno parkingnih mjesta osigurano u ovom planu, jer podzemna garaža je ispod cijelog ovog... Kome tih sadržaja tu koji će raditi i posjećivati, predvidite još 1000 parking mjesta. A to je, da podzemna garaža može ići na minus 2, minus 3, ovisi kolika investicija. Ok, ali predvidite to. Ovo što ste vi rekli, pješačku zonu, ništa protiv, naprotiv, zelenilo, trg nam treba. Ali ispod njega mogu biti garaž? Pa ispod njega jeste garaž. Nemojte samo... Ispod trga je garaž. Problem je nerazumijevanje, nema informacija. Ispod trga je garaž i ispod ovog objekta... Problem je što ovo četvrta, peta, šesta, ne znam koja javna rasprava, mi to donosimo razno razna rješenja. Znači ovako, mi smo u prvom rješenju imali i u zadnjem. Znači garaža je odavde podzemna do ovdje. Ovdje su dva ulaza, jedno su uđe, na drugi se izađe. Cijeli prostor je podzemna garaža, čak u nekim varijantama bile su dvije etaže podzemne garaže, da bi se ovo što vi govorite zadovoljilo. Znači garaže, samo vi, to mi nismo taj crtež donijeli ovdje, vidite. Garaže odavde, ne bi vi postavili pitanje da se zna više ovo što mi radimo. A onda je poslije načelnik rekao, da, mi nismo protiv toga, to treba riješiti, tako da ga, ali hajdemo računati malo na pare, pa napravite samo to u više faza, tako je rečeno. Znači i dalje ostaje kao rješenje sve, a su mi rekli, prva faza garaže, pretpostavljamo da nećemo pare za cijelu garažu, prva faza je do ovdje, druga faza je do ovdje. Znači mi i dalje ostajemo kod toga da se cijeli prostor napravi kao garaža, samo je sada on podijeljen... Samo ona ne može u fazama, a ovo sve gore može u fazama. Samo da se razumije... Ako prvo ovo napravimo, razumijete li me, pa onda imamo garažu za školu i garažu za sportsku dvoranu i za ove poslovne prostore, za sudnicu i za vijećnicu, a onda kad krenemo ova dva objekta rješavati, onda idemo i ovo, da li me razumijete. Znači može se to napraviti da... Znači, mi smo odgovorili na vaš zahtjev, vi ste pravo postavili pitanje, samo smo prije to rješavali, pa smo mislili da ovaj put neće biti pitanja. Znači, ispod cijelog prostora, odavde, do ove ceste ovdje, od ove ulice, do ovdje, do ove linije, do ove linije, garaža postoji, evo. A sad, znači, napravo se jedno, dvije faze, znači, da kažem, gospođi, pored
tih dnevno aktuelnih parkirnih mjesta za uposlene, za goste i tako dalje, morate predvidjeti za sve ove ljude koji imaju tu kuće, a nemaju parkirnih. Ove sve u glavnim ulicama, to je veliki problem za Široki Brijeg. Iz tog razloga i na jednom i drugom lokalitetu i plus za događanja koja su kulturna, sportska i tako dalje. Evo, to je jako bitno. Predvidite, ne može biti puno parkirnih mjesta, to je problem najveći i prometni rješenja Širokog Brijega. Razumijemo, mi smo taj problem identificirali još i u prvoj fazi i ovim planom nije zabranjeno graditi garažu na više etaža. Ako to biotehnički laborati dokažu da se može i ako grad ima, je spreman u tu investiciju toliko ući na bilo koji način. Tako da što se tiče privatnih tih, postoji faktor istovremenosti na koji vi računate. Znači ljudi koji tu žive, oni idu negdje na posao, parkiraju se negdje drugdje, pa se tu parkiraju popodne, a ovi koji rade su već otišli u četiri, znači ne dimenzioniramo parkinge na, kako se to kaže, na vršno opterećenje, nego dajemo nekakav prosjek. A sad ovo plan daje samo okvir. Naravno da će projektni zadatak za garažu i projektno rješenje za garažu odrediti, odnosno kroz arhitektonska rješenja ovih mi ne znamo sada koliko dvorana ima točno mjesta. Mi dajemo okvir, dajemo nekakav smjer, a naravno da će se kroz projektni zadatak i kroz arhitektonsko rješenje dvorane odrediti broj mjesta pa ćemo znati koliko točno onda treba parkinga po garaži, tako za sud, tako za vijećnicu, tako za školu i tako dalje. Znači, doći će se do tog konačno broja kroz projektna rješenja, naravno u okviru plana. Ne znam da se dovoljno naglasio, ova dvorana je poligon. Ona služi za sportske priredbe, ali za kulturne priredbe i za, ne znam, školske skupove. U prvom redu za školu. Ali ne, ona je prije podne za školu, a uveče može biti, utakmica može biti, ne znam, predstava neka, može biti koncert neki itd. Ali ona je školska, sportska dvorana, ali polivalentna. Jer kao u Staru, što je na dvore na Bilom Brijegu, to je školska dvorana, ali koristi, evo, za svašta nešto je korista i koristi da je. Znači, ona, mi dobro iskorištavamo taj prostor koga se napravi. Nama je cilj da on funkcionira cijeli dan, a ne samo da vrijeme dođe u škola radi. Evo. Među pitanje vezano za ovaj prostor prvog ulaza u garažu gdje je sudnica i ovaj drugi prostor ulaza u sportsku dvoranu. Da li tu postoji mogućnost ostavljanja parking mjesta koji već postoji sad? U ovom gabaritu ne, jer jednostavno nema dovoljno prostora. Evo ja ću govoriti, ja sam recimo morao napraviti neko idejno malo rješenje koje je baza ovog gabaritu sportske dvorane. Znači uzeo sam knjigu standarda, pa primjera, pa nisam projektirao, uzeo sam primjer dvije, tri sportske dvorane, pa koja bi mogla ovdje, ima ta neka udruženja svjetskog sportskog, šta ja znam, knjiga neka. I ja sam uzeo jednu koja je najpribližnija ovim potrebama, i škole i ovim drugim potrebama. Znači, i evo sad ne znam ovog momenta i koliko je tamo ovim, na tribinama mjesta i koliko je stacionica i ova. I kad sam uzeo, to je taj gabarit koji sam ja ovdje ugradio. E sad, lako ćemo mi to riješiti, smanjimo 5 metara ove zgrade i poredajmo parkinge. Ali mi mislim da je ovo neki kompromis, da tako kažem, da je ovo što je vani ostalo razvojito pješački, motorni, nekrižaj, što je nam najbitnije. Znači, kad dođe dijete, nigdje neće ga auto moću, da kažem, tu na tom prostoru udariti. Drugo, imamo ogromne parkinge dole u garaži, koja može se puta dva, ako bude na dvije etaže, po dva zavisi. I sada, ali oštetili bi, kako bi rekao, i gradsku vijećnicu i ovu sportsku dvoranu, oštetili bi, ako bi im otkrili 5-6 metara, ako bi morali skratiti. Znači, imate konflikt tu, znači ovo je garaža visokog opterećenja, jako veliki broj parkirnih mjesta i stalni su ulazi i izlazi. To nije garaža, ne znam, u nekoj poslovnoj zgradi gdje ljudi dođu ujutro u 8 i izađu u 4. I ako bi se dopustilo duž ove ulice da se još i parkira, vi imate stalne konflikte. Neko ulazi, neko izlazi, neko se uparkirava, netko se isparkirava i time smanjujete sigurnost te prometnice. Znači, tu je strogo ulaz, izlaz iz garaže i ništa drugo. Sad, kažem, oni se fizički možda mogu gurati, ali to je bio jednakakav primarna vodilja da se poveća sigurnost ulice, jer već samim time što su tu ulaz, izlaz iz garaže, to je već jako prometno. Samo ja mi to još kažem. Znači, ovako, postoji hijerarhija planova.
da kažem, strategijski planovi i provedbeni. Ovo je prvi u rangu provedbeni planovi. Ispod ovoga postoje još dva ranga planova, mogu biti ratno brniški projekt od ovoga, ako želimo. Ali neke zemlje u svijetu rade, neke ne rade, feasibility studio uz ove planove. A onda u suvi feasibility studio da općina kaže da, sad imam plan realizacije plana. Ali onda moramo znati koliko je budžet, naravni 5 godina što su naši povijesma, ne možemo znati. I ne možemo znati koliko imamo novca. I da završimo ovu priču, na vaše pitanje odgovaram. Znači, u teoriji, ako se neki plan realizira 50%, smatra se da je teorijski 100% realiziran. Jer baš se on zavisno od novog investitora, do toka para, promjena ideje, promjene mode arhitekturske, da ću da kažem. On se vas mijenja, razumijete li me? I ako mi ovaj plan nekad za 10 godina kažemo realizirali smo ga 50%, gradske službe mogu smatrati da su ga realizirali 100%. Govorim sad kao neko ko predaje na fakultetima prostorno i urbanističko planiranje. Znači, ovo je još kao što je Marija rekao, živi organizam, zavisit će ovo što vi pitate. Hoće to napraviti za 10 godina, 5 ili 15 i hoće biti ovako, će biti malo promijenjeno, zavisit će od života, od dotoka para u budžet, od opredeljenja vijesti, kao će pare u puteve prvo, ili će u parkinge, ili će u zgradu, ili će hoće nam neko biti donator, pa ćemo napraviti neku zgradu, hoćemo naći donatora za sportsku dvoranu, ko će se sudjelovati, županija, grad, federacija, da li me razumijete? E sad je to pitanje umješnosti gradskih službi da dođu do para i da ga realiziraju. Ali ako ovo nemaju, onda oni ništa ne mogu realizirati. Ovo je prvi korak, on sad može uzeti ovaj papir, spontan pod ruku, ići u federaciju, ići u županiju, ići u ne znam ja, i reći, evo ja znam šta želim. Da li ne razumijete? I znam koliko to kvadrata, i znam gdje će biti, i znam da nemam imovinsko-pravnih problema. I, znači, ovaj plan je prvi korak u toj realizaciji i moram reći da su rijetke općine koje uopće rade, evo. Prijedlog, obzirom da svi smo mi svjesni od nastavka projektiranja urbanističkih rješenja i tu ima jako puno vremena će proći dok se dođe do konačnih rješenja, a da ne govorimo o financijskim konstrukcijama svih tih projekata, ja bih interventno radio nešto na parkingu. I na ovom čak lokalitetu da se uradi parking, koji će sigurno do zatvaranja konstrukcije i konkretnih rješenja proći godine, a nama to gori da bi se promet riješio kroz grad. Najveća je stvar taj promet. I upravo da se iznađe još neki lokalitet je 100 vrace, da se privremeno riješe parkinzi dok se naprave garaže i svi ovi mogući projekti. Znači, jer ovo je užasan problem. Evo, mi smo svi tu iz grada i mi znamo kakvi su to problemi. Sa čelavim gumama u skrunnu stranu, kad malo porosi šlajdra, nećemo govoriti ako ima leda. Evo ja bi u tom pravcu da se privremeno cijela Duvanjska asfaltira i naprave parkinzi. Pa onda idemo mi crtati, rješavati, graditi i tako dalje. A isto tako na vracama da se izuzmu, odnosno otkupe od vlasnika prostori i da se napravi parking. I to je riješen parking Doma zdravlja, što je gospodin postavio pitanje. I svi sa Vraca i Duvanjske stanice. Sve javne ustanove u Širokom Brijegu nije daleko otići pješice. I nama onda ne treba oko tih ustanova i općine i Doma zdravlja, ne trebaju parking mjesta. Evo ja bi u tom pravcu dao jedan moj prijedlog, a na vama je da vi razmatrate sve zajedno. Mićo, hvala ti lijepa na ovom prijedlogu. Ja ću opet sve znači u mom uvodnom izlaganju, također sam govorio o to. Znači, kad sam rekao znači da od Duvanjske stanice do kolodvora nema niti jednog ili skoro nitko nijedno parking mjesta. Rekao sam način tog rješavanja kroz razmišljanje urbanizma. To je osiguravanje parking prostora na ovoj poziciji znači ovog detaljnog plana, na poziciji ispod hotela i ove kuće i iznalaženje novog prostora na Vrac. Također vas mogu izvijest, znači u svakodnevnoj komunikaciji sa gradonačelnikom, znači taj se prostor na Vracama iznalazi i on je već određen u komunikaciji sa nekim ljudima da se taj prostor iznajme, da se može privremeno napraviti taj neki parking prostor. Znači, također sam rekao, znači kroz projekt detaljni plan Vraca da je definirana jedna prometnica
ispod hotela park do prve osnovne škole koja bi puno toga rasteretila. Znači, to je jednostavno tako, ali mi imamo opet problem što sam u samom početku rekao, znači da imamo problem neriješenih imovinsko-pravnih odnosa. Mi znamo, znači da je daleko, daleko najteži problem u Širokom Brijegu su neriješeni imovinsko-pravni odnosi. Jednostavno, nemaš kvalitetnu osobu s kim možeš razgovarati. Znači, naša grada, naš centar grada je na 100 nekih suvlasnika ili vlasnika i tako dalje, i to nemaš osobu s kim možeš to razgovarati. A nama je zakon definirao za koje stvari se nešto može izvlastiti, za koje ne može. I tu postoji objektivna odgovornost, znači ne volja, nego postoji objektivna odgovornost kako doći do tih površina. Sve da smo mi toga, gospodine Crne, svjesni, na svemu tome pokušavamo iznaći rješenja, ali vjerujte mi, znači, ovo je sve kroz grad naš. U biti 95% je sve u privatnom vlasništvu. I u neriješenom privatnom vlasništvu, znači, se ne zna tko je titula, ovi je u Zagrebu, ovi Njemačkoj, ovi Australiji, tako. I zato sam rekao, zbog ovaj postupak, uspostave, je prilika da se to proba nešto riješiti. Evo, to je... Svaka čast, ali evo prvi potez da bude duhanska zgradica koja je riješena. Ona se da se ona privremeno napravi parking dok se ne bi osigurala sredstva i projektna dokumentacija za... Na tom prostoru, kao što je pitao, ćela je izgrađen jedan nešto i sad, slaže se. Ali ja bi je svu poravnao... Evo, poravnata je ona kad je bio COVID. Kad je bio COVID, nažalost, pa je se vidio da gore cijeli onaj prostor gdje je sad predviđena sportska dvorana ili zgrada suda i vijećnica, znači taj potez je prazan, poravnat i tu je mogućnost ogromnog broja parkiranja auta. I on, kad je bio COVID, ovaj studij koristio u te zgrade. A onda pusti promet dvostrano kroz grad. Kroz grad, znate, ima različitih mišljenja. Netko kaže da je dobro, netko da nije. Sa stajališta struke su rađene analize. I ovo je jedna od najboljih varijanti. Znači, kad mi imamo ovdje nekoga koji tu ima poslovni prostor, koji ima kuću ili ovdje tu, znači svi reći kako to dvosmjerni promet, gdje ćemo se mi parkirati, kuće mi i tako dalje. Znači, nije dobro rješenje krunna strana, ali bez izgradnje novih prometnica ovo je daleko, daleko najbolje rješenje, jer znam, angažirani su ljudi iz prometa, u struke koji su to izanalizirali, definirali, to napisali. Evo, šta se ono može poboljšati u eventualnu skurnu stranu, ono je sa jednom laganom rekonstrukcijom, znači pored ove soptine, ove kuće što je porušena, znači tu se sad radi jedna analiza tehnička, tehničko-stručna, da li se tu da išta popraviti ili ne da, i zamjenom određenom vrste asfalta, znači na to prilike s to razmišljamo. Ja bih samo dala jedan prijedlog, ne znam je bolje ili nije, bi bilo dobro za mjesto vijećnice i suda. Da sud ide više tamo zapadno, a vijećnica da ide bliže trgu. Vi možete ti to problemati. To pitanje je dogovora, bi bilo lagano. Može i ovako, može i onako. Da. To i mislim da svaki ovaj pojedinačni projekt da treba ga raditi kroz projektno rješenje, idejno rješenje što će projektanti razraditi od starog, novog magazina, vijećnice, od svih ovih objekata. Vjerojatno bi bilo najbolje napraviti jedno integralno idejno arhitektonsko rješenje za ovaj kompleks, znači za sve objekte da se ima nekakav generalni plan, a onda idejne projekte pojedinačne. Samo da vas pitan, ne znam, ja ovdje ne vidim, možda je na drugoj kartu crtavano, da li ste ucrtavali ona vrijedna stabla koja su navedena u osnovi i u ovome detaljnom planu? U parku ili gdje? U parku samo, nego i on je, recimo, evo ima tamo kod županije, ona je ono... U karti postojeće stavljene brojeve i u tekstu brojeve, imamo to. Ali i na ovoj karti bilo bi dobro da se ova neka... Pa možemo to ubaciti, ali nije to, znači nije namo. Da znamo šta ostaje, šta ne ostaje. Je, imamo to, ovo odradi ovaj boj, znači što radi. Mogu samo ja, izvolite Maniš, ovo je spomenuo takozvanu visibility studiju i studiju izvoljivosti. To je ključni problem izvoljivosti. Recimo, kada pogledate ovaj jedan sklop objekata, to su sve javne investicije, odnosno javni objekti. Ovdje bi možda trebalo razmišljati malo na drugi način, u smislu
ulaska privatnog kapitala, barem u podzemne garaže. Da li je koncesije, da li bilo šta, jer jednostavno ja ne mislim da ćemo mi imati love da ovo sve isfinanciramo ovdje. Znači sve od poslovnih prostora, neki mogući tam na ovom dijelu podzemnih garaža, treba možda raspisati, evo, dvije koncesije, jedna prema gore, jedna prema dole, probat, možda ima javno-privatno partnerstvo za parking. Za parking, ovaj, sad ću vam reći, evo, jedno moje iskustvo, trebalo ići jedan projekt javno-privatnog partnerstva prije ovih izbora. Ljudi se boje u tome. Znači, boje se jednostavno javno-privatnog partnerstva, to je neki kriminal, neće niko ulaziti u to. Mislim, to su zakonski, točno razgraničeni na koji način se to ulazi i to je sve definirano, znači, pod pravnim sredstvama. Ja smatram da ovdje trebalo bi možda pokušati pustiti privatni kapital, barem u zonu parking mjesta, odnosno da se to na neki način sa gradom dogovori javno-privatno partnerstvo. To je moj mišljen ovako, mislim da je preobiman, obiman i sad pa će se to isfinancirati, to je dobro zamišljeno, samo pitanje izvođenosti. To je samo malo Zdenko na stranište. Znači, jako je nama biti u ovoj fazi da dođemo do kvalitetnog rješenja, znači, ovoga našeg detaljnog plana, a iza toga ćemo razmišljati toj realizaciji, tako da ovaj, evo vidjet ćemo. Ja bi još jedno, ja prođem često u bilo koja doba dana i noći kroz grad i u večernjim satima vidim ovdje, u konkretnoj ulici gdje je općina, strašno puno slobodnih parkirnih mjesta. Jedno večer napraviti analizu, obići djelatnike koji rade u tim poslovnim prostorima svim po redu, vidjet ćemo, ako bi oni parkirali u Duhanskoj stanici, da bi skoro sve bilo prazno. Zašto bi bio mi svi kad odemo negdje dalje, pješačimo po kilometar u Zagrebu, parkiramo u tim garažama, nekim javnim i tako dalje, ili u Splitu, a ovdje nam je problem na 100-200 metara. Koliko imate zaposleni u općini, u ovim službama javnim, u buticima, u kafićima, ti ljudi kad bi samo parkirali van ovog prostora bi bio, moglo bi se promet pustiti obostrano. Tako da to radi gostiju koji dođu u pit kavu pa tu parkirati u radnom vremenu, oni i tako tu mjesta nemaju. Jer svi koji rade u ovoj ulici su, tako da ovo, mislim, ja razumijem te ljude koji imaju poslovne prostore da ima u interesu da se ima neki parking. Međutim, ja mislim da oni, što se tog dijela tiče, ne gube puno. Ne gube pare puno. Kako da ne? Prvo, ja moram nešto reći. Ovo sad, dio ovoga sam pričao i na prvoj, to je javno raspravljeno. Ja sam danas i tužan i sretan. Tužan. U mom staru, u mojih 40 godina bavljenja ovim poslovima, nisam bio na jednom javnoj raspravi. Pa sreta sam mislim danas tu na vašoj raspravi. Nemojte biti kritični prema sebi. Vrlo malo gradova je krenulo, a ovo je zakonska obveza, pazite, ovo je zakonska obveza. Da plan koji namiravaju izložaj građanima, da građani daju primjedbe, prijedloge, sugestije, mi smo sretni na svaku važnu primjedbu. Jer plan nije samo stručni dokument, on je stručni, politički, demokratski. I znači on je simbioza i mišljenja građana, i zakona, i politike, i da kaže kreativnosti planera. Znači, budite sretni jer je takva situacija. Drugo, koliko je značajno planiranje. Ja sam prvi put, kad sam bio ovdje prije 4 godine pričao, pa neko je Jelačić plac isplanirao prije vremena. Pa je nastao danas. Ja studentima pokazujem dvije fotografije. Prva fotografija iz balona, uslikan, ona temelji napravljeni onoga Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Oko kazališta, pa do Jelačić placa gore. Njime, voćnjaci, seljaci, oni kolima, ko je znao to? Oni su na pravo mjesto stavili, znali su gdje će staviti kazalište. I došao je kralj, car Franjo, Josip je otvorio ga. I oni su znali, kad napravimo za 10 godina to kazalište, ničemu neće smetiti. Jer ulica ide ovdje, ulica ide ovdje i tako dalje. Znači oni su prvo napravili plan, pa su pravili kazalište, a nijedne ulice nije bilo. Samo bile njive pašnjaci, kola Volovska i seljaci radi. Sad kad pođete u Mostar,
kad dođete ili čitoka kad idete, imate dvije velike, dva velika objekta, imate onaj zatvor, imate onu školu tamo. Jer bi samo neko kaže kako je neko probao tu lokaciju, kad bi budu pravili to objekt, možda će tu treba ta, baš samo mjesto da se prođe cestom. Možda će baš treba to mjesto da je pakla. Kako on znao, molite, kako on znao da treba to. Ako ništa mi smo promislili, dobro ili loše, ja mislim, sigurno nismo loše. A koliko smo dobro, zavisi i od vas za primjerama, zavisi i od vas od svega zavisi. Jer mislim da smo promislili i da će sad sa jednim promišljenim rješenjem iznalazi se i novci, i ne znam, ovaj način, i privatno partnerstvo, i razni načine se to realizira. A na kraju treba i službe će raditi zakonito. Evo, to sam htio vam kažem i hvala vam na svakom primjeru. Ja imam odmjeno primjeru. Ja imam odmjeno primjeru. Znači, tiče službe širokog prijega, mi radimo zakon. I još jedna opća ovdje. Još jedna opća ovdje. Mi radimo sukladno zakonu. A evo, ja bi se malo referirao i na mične prijedloge, znači, taj prometno mirovanje, znači parkiranje, pješački prometnica je jako složen riješiti u ovakvoj konfiguraciji, u ovakvim objektima i to je široki dio. Znači mi imamo recimo problem naših parkirnica, imamo mi problem i određeni problem trotova, pješačkog prolaza, znači imamo problem ovih drljeća koja su narasta, zovem ih drljeća, znači sve su to problemi, ali na početku sam nabrojao šta je to urađeno za ovih 7-8 godina. Naredno, to je to sve treba raditi, znači urbanizam se ne može završiti u jednom kratkom periodu, to skupo, puno je tu posla i tako, evo, to. A kažem, glavna kočnica svih poslova u samom centru grada je, ja neću reći da je financijski problem, nego imovinski problem. Ja vam kažem, znači to, tko radi to, nema se jednostavno osobe s kojim se može razgovarati, znači nitko tu nije titular toga u stvarnom smislu, svi su negdje po Zagrebi, ono što je rekao, Australiji, Njemačkoj, nema pojma i niko to u obitelji ne rješava. I to je znači temeljni problem, znači na ovom prostoru, zašto je to tako. Mi smo evo probali, znači jako je bitno to napomenuti, znači probati riješiti i lijevu obalu rijeke, lišiti se kroz projekt rekonstrukcije ovdje, kako se kaže, pijace, kad pođemo gore uzbrdo, sve su to privatne zemljišta, vlasnice, ne da niko ovo gore tako da ovo, nije zgodno.